vrijeme Njavre, ni u vrijeme svih, ni u vrijeme Jadranka Kosor koja se iskreno govoreći ubijala za njih, ni u vrijeme Freda Matića, koji ima ratni put pred kojim Plenković mora raditi sklepove ako može napraviti jedan. Dakle, o tome se radi. Kome je on to vratio dostojanstvo i dignitet? Dakle, imamo predsjednika vlade koji ima dovoljno manjka obraza da na proslavi 30 godišnjice postrojavanja Zbora narodne garde, vojnicima koji tamo stoje, koji su uglavnom mlađi ljudi, kaže da je njegova vlada vratila dostojanstvo Hrvatske države. Čime? Time što ih stalno podsjeća na to kako im je dala mrvice sa stola na kojima stoji njihov novac, ne Plenkovića. Vidite, to su bolne točke morala ovog društva. Plenković nikome ništa nije vratio, samo je uzeo.